Što se tiče vašeg pitanja, da. Podgovorit ću vam protupitanje. Zašto mislite da možda SDSS ne želi ni imati predstavnika, to je trebalo biti sljedeće pitanje, predstavnika to je u vladi HDZ-a? To je trebalo biti. Znači, pustite, zato ja vam kažem, da. Pustite da danas prođe ovaj dio, novi krug pregovora, koji znači ima sad Hrvatska demokratska zajednica sa Domovinskim pokretom. Sve ostale stvari i dogovore oko vlade, oko sve ostalog, kreću nam tek nakon što mandatar odnese više, 76 ili više od 76 potpisa na Pantovčak i dobije mandat za sastavljanje vlade. Ono što vam ja mogu još jednom reći, da temeljem današnjih odluka na Klubu zastupnika nacionalnih manjina i temeljem našeg sastanka sa gospodinom Andrejom Plenkovićem, Klub zastupnika nacionalnih manjina, njegov dio, daće potpise potpore gospodinu Andreju Plenkoviću za mandatara nove vlade Republike Hrvatske i on će sa više nego dovoljno potpisa ići po novi mandat, znači odnosno da dobije da bude mandatar nove vlade Republike Hrvatske, a nakon toga nam slijede i razgovori i pregovori vezano i za program vlade Republike Hrvatske i za ministarstva i za sve ostalo. Naravno, u jednom dijelu vjerujem da će se ti pregovori voditi i u tjednima prije nego što se budu skupili sami, odnosno u danima prije što se budu skupili sami potpisi. Dozvolite da vam sve ostalo što su vaši upiti odgovorimo kad ćemo biti u mogućnosti odgovoriti na njih, a znači to je nakon idućih sastanaka koji nam slijede kako danas, tako sutra, tako u idućim danima. Vjerujem da ćete biti zadovoljni, vjerujem da će građani Republike Hrvatske biti zadovoljni sa novom vladom Republike Hrvatske na čelu sa gospodinom Andrejom Plenkovićem kao novim premijerom.